Hvaljen Isus i Marija. Ja nisam neki govornik. Vi ćete odmah na početku primijetiti da malo mi hrvatski nije još uvijek najbolje. Još uvijek mišam padež. Molim vas, nemoj me osuđivati kako pričam hrvatski, nego kako dišem hrvatski i kako mi srce bije hrvatsko. Moje ime je Werner Ilić. Zašto Werner? Ja sam rođen u Leonberg, Njemačku, 1967. godine, 18. lipnja. Danas je moj 55. rođendan. Kad mi je bilo 13 mjeseci, zajedno sa svom ocom Slavkom i majka Vilka, oni su otišli iz Njemačke u Americi, u Chicago. I ukratko, ja sam tamo odrastao, školovao se i dobija svoje znanje. Završio sam katoličke osnovnu školu, katoličku srednju školu, katolički benediktinsko sveučilište, fakultet. U sklopu toga bio sam u ono što se kaže na engleski jezik rečenica ROTC, odnosno školu za rezervni oficira američke vojske, gdje sam stekao zanat časnika američke vojske sa činom podporučnika. I nakon 5 godina i 2 mjeseca službe u američkoj vojsci nisam htio nastaviti drugu turu i dobio sam častan otpust. Međutim, 1991. godine je došlo kako je moj otac i majka učili nas, ja sam najstariji od 3 djece, imam mlađi brat i mlađu sestru, koji nažalost sestra je rođena sa bolestom i retardirana i to je križ što su mi uvijek majke i otac morali nositi. Oni su nas učili sve za Hrvatsku, Hrvatska iznad svega i van u dijasporu. Oni su čeznili za svoju domovinu i hrvatskom narod. Moj otac je vidio svoju majku, moju pokojnu babu, prvi put tek nakon 37 godina. Kad sam došao u Hrvatsku u srpnju 1991. godine i rekao sam otac da dolazim vamo, rekao je: sine, kad dođeš u domovinu, samo poljubi hrvatski tlo za mene. Ja sam došao prvo na Zagrebačkom kolodvoru sa vlakom iz Austrije, Slovenije do Hrvatske i učinio ono što sam obećao tati. Poljubio sam tlo Hrvatskog kolodvora, što je prva hrvatska zemlja gdje sam bio, diga glavu gori i prvi čovjek koji ja susrem u Hrvatskoj je bio crnac. Ja sam otišao iz grada Chicaga i bio sam jedini bijelac u osnovnu školu, zato smo živjeli u geto kako smo bili siromašni obitelj 70. godine tamo u Chicago i prvi čovjek koji susrem je crnac. I kad sam vidio i nisam mogao vjerovati da priča hrvatski bolje od mene, nije mi ništa više bilo jasno. Međutim, gospodin Sučec mi nešto govorio, nešto reći od veslanje i od vašem ratnom putu. Kao vojnik ja volim biti kratak, volim biti jezgrovit, volim biti precizan, ali i udarno. I mislim da su to vrline jednog vojnika. Ja ću vama načitati šta sam napisao i nadam se da ćete me razumjeti. Jedan od trenutaka u Domovinskom ratu, što i dan danas vojnici pričaju, je: prašnjavi i iscrpljeni bojnik stupio je pred. Gospodine, pokorno javljam, moj prijatelj,
se nije vratio s bojišnice. Molim dopuštenje da idem po njega. Nema šansu. Dopuštenje se odbija. Reče pukovnik odlučno. Ne želim i ne smijem izložiti tvoj život za čovjeka koji je najvjerovatnije mrtav. Područje je već puno neprijateljske vojske i nemoguće se tamo probiti. A da ti kojim slučajem i uspije, ubit ćete. Također, iscrpljen si, desnu ruku ti curi krv, idi odmah na previjanje i ni riječi više. To je zapovjed. Je li jasno? Bojnik je bio uznemiren, no znao je da će dobiti takav odgovor. Svejedno, nije se dugo premišljao. Odmah je kriomiče zašao iza postavljenih šatora i zaputio se stablima zaklonjen od pogleda straže u potragu za prijateljem. 3 ure kasnije pojavio se na horizontu posrčući. Vraćao se frontalno prema borbenoj liniji pred kojom još nisu bili postavljene protipješačke mine. Praćen uzvicima sa stražarskih mjesta, teturao je, sav krvav, s tijelom svojeg mrtvog prijatelja na leđima. Bio je strašno ranjen, lijevi rame, odmah se vidjelo, prostorno rano. Pukovnik je odmah dotrčao, gurao se odmičujući liječnike koji su bojniku pokušavali zaustaviti krvarenje. No bilo je očito da je bojnik jedva svjestan, pogled mu je bio staklen i gledao negdje u daljini, kao da ne vidi nikoga oko sebe, a na licu mu je titrao blagi smješak. Pukovnik je bio uznemiran, u kutu oči odsaklile su mu suze. Sagnao se bojniku lice i tresao ga za ramen, vičući glasom napuklim od potisnutog plača. Rekao sam ti, tovare jedan, rekao sam ti da je mrtav, rekao sam ti, zašto? Zašto si toliko tvrdoglav? Sada sam vas obojice izgubio. Reci, tresao ga i dalje za ramen. Jel se isplatio ići tamo po truplo? Obično truplo, razumiješ? Truplo. Donio si mrtvo tijelo i sada i ti umireš. Zar je vrijedilo te žrtve? Bojnik je činilo se umirao, no skrene pogled na pukovnika i zadnjim snagama tiho reče: O da, gospodine, vrijedilo je. I to kako vrijedilo? Kad sam došao po njega, bio je živ. Gledao me i rekao je: Zapovjedniče, Werner, znao sam da ćeš doći po meni. Za čudo, bojnik je preživio i još poslije spašava isti taj pukovnik na bojištu, koji je njemu bio zahvaljan i predložio ga za odlikovanju. Dragi ljudi, ja vam ovo kažem. Promatraj svoj život. Vidit ćeš, svaki put kad si bio istinski sretan, bilo je onda kada si živio za drugoga. Kogod taj drugi bio, toliko godina si potrošio pokušavajući, ugađajući sebi, za dobiti sreću. Poželjelo si samo gorčinu, svoju i drugih, ocean gorčine. Zagledaj se u nevine oči nekoga djeteta. Razmisli i kaži: ima li itko u tvom životu ko bi ti umirujući rekao: znao sam da ćeš doći? Ako nema, možda je vrijeme da počnete zaista živjeti.
ja vam ovo kažem. Veće ljubavi nitko nema od ove. Tako život svoj položi za svoje prijatelje i domovinu. Ja sam 15. siječnja ove godine htio sam se zahvaliti svim hrvatskim braniteljima i svih hrvatskim domoljubima. Vjerovatno ima hrvatski branitelji među vama, dragi hrvatski branitelji. Hvala vam za našu jedinu domovinu. Hvala vam za stvaranje tisućljetni san hrvatskom narodu. Ne samo u našoj svijetoj domovini, nego hrvatskom narodu u dijaspore. Zato ipak sam ja dijete od Hrvati iz dijaspore. Mi smo i moj suborac koji se zove Martin Krukšenk, koji je čisti Škot i nema hrvatsko porijeklo, ali je došao vamo na početku Domovinskog rata, oženio je našu prekrasnu Hrvaticu koja ima 2 hrvatske djece, sin i kćer, i rekli smo sve za Hrvatsku, Hrvatsku iznad svega. Ali zašto ovaj put? Nama je smetalo što naš barjak, i drago mi da vidim hrvatski grb pozadi, jedan od najljepših znakova zajedno sa naš križ. To su 2 najbitnije simbole u mom životu i smatram istomišljenici sa mnom i njihovom životu. Htjeli smo raditi jedan hodočašće, a ja vas pitam, ko će stvoriti ako nije hrvatski branitelj za svoj narod i za svoju domovinu? Hrvatski barjak nije virilo u disciplinu prekooceanski veslački velesila. To je mene smetalo. Mi, hrvatski narod, smo u svaku disciplinu među vrh. Nogomet, košarku, rukomet, grupni sportovi, individualni sportovi, uvijek među vrh. Mi smo na vrh u svakom intelektualnom disciplinu. A ovo što je gospodin rekao prije, kad je radio svoje svjedočanstvo, taj kukanje, od kukanje nema produktivnosti. Taj što mi kažemo, što sam naučio od vas, taj hrvatski jal što mi kažemo, ponekad je žalostno. Ja to smatram premalo vjera i premalo nada. Nada i vjera su 2 najbitnije riječi i trebali biti u svakom životu. Počeli smo od španjolski otok Gran Canaria, misto Placito Blanco, južni dio otok, i počeli veslati na 30. siječnja. I došli smo 22. travnja, nakon 83 punih dana, u Karipsko more, u državi otok Barbados. U ti 83 dana, ono što bi vi Hrvati rekli, pa Werner, kak je bilo vrijeme? Imali smo samo 2 dana lijepo vrijeme. Što bi vi rekli, bonaca. A sad što oni 81 dana, evo ukratko, pola je bilo ajme meni, a druga pola je bilo užas, niti sim, niti tam. Ja sam i on smo veseli istu dionicu 2 puta. Ne 1 put, nego 11 puta kroz naše veslanje mogli smo odustati. Kako smo uspjeli? Vjera i nada. Kad je moj brat javio da je moj otac umro u 82. godinu,
A zahvaljujući njemu ja sam čovjek koji stojim ispred vas danas, koji nosi njegov časno prezime Ilić, koji potiče doli iz zapadne Hercegovine blizu Međugorje. Cijeli mi se svijet sruši. Ja sam iskreno volio svoj otac. On mi bio sve u životu. A ja sam tek onda znao, pa Bože moj, ovo je blagoslov. I onu malu sumnje što sam ja imao, bez obzira na vjeru i nadu. Zašto? Ja sam čovjek od krvi i meso. Ja sam griješnik. Ja se nastojim biti bolje i bolje dan uz dan. Ali ljudi moji, ja sam griješnik. Nekad mi moja temperament, što se kaže porijekom Hrvat iz Hercegovine, Hercegovačko koji nosi bijele čarape, što mogu i potvrditi. I onda kažem, Bože, oprosti to što sam Hercegovac. I apeliram njemu zbog mog temperamenta. Ali nastojim. Riječ je nastojim. Dan uz dan biti bolje i bolje. Zašto? Rekao sam na početku da sam vojnik. A za vi koji ste bili u vojsku znate, nikad nije ništa savršeno za vojnika. Uvijek može bolje, je li tako? Tako kad ja mislim da sam blizu savršenstvo, žena mi uvijek posjete, ne Werner, ti si vojnik, uvijek može bolje. Vrijeme je bilo užas, ruke su mi bili krvave od žuljevi. Ako mogu reći na jedan kulturan način, zadnjica mi izgledalo kao Emmentaler, švicarski sir, pun rupa. Nisam mogao hodati kad sam došao na kopno, zato sam sjedio i veslao 83 dana. 12 sati, ja u 24 sati, 12 sati i Martin u 24 sata, kroz 83 dana. I onda ljudi mi stalno pitaju, Werner, kakav je to osjećaj? Ja bi ovdje mogao biti sat vremena i vas objasniti u riječima, ali znate šta? Niko mi neće razumjeti osim Martin. Nekad se kaže, riječi su jeftini, a djela su skupo. A htjeli smo dokazati sa našim djelama kad su ljudi rekli, pa nećete vi to uspjeti. Pa kakav? 6.500 kilometara veslati. Nije to Jadransko more, to je ocean. Zgubit ćete život. Šta vi mislite? Jeste vi neki kamikazi? Šta je vama? Jeste poludili? Jeste ponorili? Šta je vama? Ja se sjetim 91. A vi, dragi branitelji, koji ste uzeli pušku u jednu rucu i krunicu u drugu ruci lakteli i rekli sve za Hrvatsku, Hrvatska iznad svega, jesu i nama rekli nećete ostvariti 1000-ljetni san. A šta smo rekli? Vjera i nada će nas dovesti do cilja. Vjera i nada. Osobno mi je drago da vidim mladi ljudi u ovom 4. festivalu. Zato oni su ipak budućnosti naše domovine. To su vaša djeca. Molim vas, neki ljudi kažu da je iskustvo učitelj. Ja vama odgovorno tvrdim da je iskustvo jedini učitelj. Vi morate biti primjer i uzor. Morate se ponašati kao da ti milijardi ljudi gledaju u tebe
nešto slično kao Big Brother 24 sata kroz 7, 365 dana u godinu, a želi u tebe prepoznati šta je to Hrvatska, šta je to hrvatski narod, šta je to tvoje časno hrvatsko prezime i šta je to rimsko-katolička vjera i šta to znači na temeljne vrednote vjera i nada. Radite to sa dijelovima, a ne sa pričama. Molim vas, to mladi upijaju i ponašat ćete onda kao vi. Ja vam to odgovorno tvrdim. Mladi su željni Isusa Krista. Oni su željni njega. Morate njima pokazati u vas da ste vi također željni Isusa. I kao što sam rekao, bit ću kratak. Još jedanput, hvala što ste mi strpili u ovom 15 minuta. Drago mi da mogu biti s vama kao hrvatski časnik u mirovinu, kao brat Hrvata vaš, a kao brat vaš po Isusu Kristu. Hvaljen Isus i Marija, Bog vas blagoslovija, sve za Hrvatsku, Hrvatska iznad svega.